Agresija se može zaustaviti samo adekvatnim oružjem. Ukrajini stižu dodatni tenkovi iz još dve države. U sinoćnjem obraćanju ukrajinski predsjednik Zelenski zahvalio se kanadskoj vladi na podršci. Vlasti u Kanadi i Francuskoj obećali se da će poslati tenkove Ukrajini. Ove dve države sljedeće primjer Sjedinjenih Američkih Država i Njemačke, koje su u sredu najavile da će Ukrajini isporučiti ovo teško naoružanje. Kanadska ministarka odbrane Anita rekla je u četvrtak da će isporučiti dodatna 4 tenka Leopard 2, koja će dodati na 14 onih koji šalje Njemačka. Ona kaže da će ova donacija u kombinaciji sa donacijom saveznika i partnera značajno pomoći oružanim snagama Ukrajine dok se bore junački za slobodu i suverenitet svoje nacije.